Jutro su 7 sati u Tuzli je zabilježeno minus 2 stepena Celzijusa. Mraz i hladnoća, htjeli ili ne, formiraju nove cijene kod pijačnih trgovaca. Svo ovo voće koje je osjetljivo na te mrazove, ono je odmah ili sklonjeno ili se uskladišti ili poskupimo, razumijete? To je odmah cijena visočija. U Bašti mi je sve otišlo, a ovdje ne utiče još, ovdje je super. Ja sam gore iz Solne, jutro se u mene bilo minus 5 gore, znači. I automatski to utiče na cijene, naravno. Koja roba je poskupjala? Poskupile su i paprike, paradajz, krastava, zboranija, sve znači, sve. Većina pijačnih trgovaca na Tuzlanskoj zelenoj pijaci u naselju Brčanska Malta je digla cijene svojih proizvoda. S obzirom da je petak, očekivali su i bolju posjetu kupaca, kojih je, moramo primijetiti, danas bilo, da li u razgledanju ili u stvarnoj potražnji za određenim poljoprivrednim proizvodima, nismo sigurni s obzirom na nove cijene voća i povrća. U zadnja dva dana, da vam kažem, povećanje je bilo na roga, paprika, ova crvena za zimnicu, ono je bilo povećanje. Ostale cijene su tu negdje opet za kiselinu, neki artikal poskupio, recimo karnišoni, paradajzuše, one su malo isto, karfiol isto je poskupio. U prosjeku buranija je 2,5 marke, paprika 2 marke, paradajz 2, patliđan 2, ništa još nismo cijena mijenjali, što je bilo prije to i sad. Sad je paprika obrana, kraj je već. Uprkos novim vremenskim prilikama, primijetili smo i prodavače koji su zadržali iste cijene u nadi da će danas više pazariti. Kažu da su penzioneri najčešći kupci, ali da se kupuje vrlo malo. Nema, sva je cijena ista. Niske cijene, ne može se prodava, niko ne kupuje, slaba prodaja. Ipak, kod svakog trgovca kupovina na veliko nudi i nešto manju cijenu proizvoda, ukoliko još uvijek niste spremili zimnicu.